Sljedeća priča je kao stvorena za sve koji zbog previše posla nemaju vremena za relaksaciju. I tom je problemu došao kraj. Opuštanje je moguće putem interneta. Samo se spojite s instruktorom i stres nepovratno odlazi. Tako nas barem uvjeravaju naši sugovornici. Dok se Japanci na ovakav način rješavaju stresa, u Hrvatskoj su metode ipak mirnije. Pa lijepo, ugodno se smjesti. Možeš zatvoriti oči. Ovo nije klasičan način opuštanja. Riječ je o relaksaciji koja se sastoji od razgovora i vježbi nalik meditaciji. I to sve putem računala. Komunikacija, da li uživo ili preko računala, ljudima ne predstavlja nikakav problem. Mislim da je mnogo bolje nego odlazak kod psihijatra, terapeuta ili već bilo šta. Ovo je neka vrsta energetskog savjetnika. Žana je glavna urednica poznatog srpskog časopisa. Već 4 godine putem interneta odlazi na vježbe opuštanja. Da imam tu neku vrstu podrške i pomoći i nekako prosto vidim kako se moj život sve bolje i bolje razvija. Milan živi u Splitu. Godinama je imao zdravstvenih problema uzrokovanih stresom, no... Nakon nekoliko tretmana same relaksacije sam se počeo osjećati najprije fizički dosta kvalitetnije, poletnije, manje umorno. Pretreljaj planove. Većina Mirkovih klijenata su poslovni ljudi koji su zbog velike količine stresa i obveza hitno trebali pronaći rješenje. Uglavnom ljudi koji su u poslu, koji su osjetili što to znači izgorjeti. Žana i Milan svako se jutro po sat vremena opuštaju. Ako vježbe ne mogu pratiti putem računala, u sebe uvijek imaju CD s Mirkovim savjetima. Tako se mogu u svakom trenutku oduprijeti stresu. Eto, spremna za novi dan? O, da, apsolutno. Da.